hrvatskog turističkog gastronomskog projekta. Šesta godina za redom, evo nas ponovo na prekrasnoj džami. Okupljamo se i čekamo start za nekih 20 minuta, pola sata. Sljedeća destinacija je Ličko Petrovo selo, znači gdje imamo, ajmo reći, pravu ekskluzivu. Tvrtka Rimac automobili nakon ekskluzivne svjetske premijere Nevere. Automobili stižu na Željavu gdje će prikazati sudionicima Pink Winga mogućnosti tog auta. Najbrže vozilo Pink Winga će se utrkivati sa Neverom i nakon toga idemo u našu bajnu Opatiju, znači pokušavamo revitalizirati naš Monte Carlo Opatiju gdje ćemo biti do kraja vikenda, znači do nedjelje. Znači ideja Pink Wing projekta je da kroz projekt Pink Wing ljudima iz poslovnog segmenta prikazujemo Hrvatsku iz jednog drugog kuta, pokazujemo da je Hrvatska autodestinacija, da imamo prekrasne ceste, uvijek naglašavamo i tu gastronomiju, znači svakog lokaliteta. Ove godine Pink Wing je od 9. do 13.6., to jest do nedjelje, i sama ideja je da ljudi visoke platežne mogućnosti koji imaju takva vozila provedemo na jedno jako, jako jedinstveno putovanje na kojem vide da postoji u Hrvatskoj i VIP usluga i VIP hoteli i da smo mi za 5 zvjezdica, znači turistička destinacija.